danas vas vodim tamo gdje sigurno ni jedan vampir nije i neće nikad kročiti. Marijan Balić vodi me na svoje polje češnjaka na samom istoku Hrvatske. Marijane, doveo si me u najveće polje češnjaka koje sam ja u životu vidio. Jesam, i kad sam čuo da dolaziš, za tebe sam pripremio ekskluzivnu berbu, odnosno imat ćeš privilegiju da samo ti izabereš ono najbolje od najboljega ovdje. Svaka čast, koliko toga ima? Može to ova zemlja podijeti? Ova zemlja ti je inače jedna od najkvalitetnijih tala u Hrvatskoj. Uz ovo sunce koje nas trenutno sad obasjava, je savršen spoj. Znači, ako ti padne sjemenka iz džepa, niknuće. 100%. Reci mi, kako možemo prepoznati domaći češnjak? Možemo ga prepoznati po tome jer nije savršen, različitih je veličina i intenzivnog je okusa. Kad se zareže, imate eksploziju okusa i mirisa. Pršti do zdravlja. Apsolutno, eksploziv. Marijane, šta je ovo? Znači, vrućna obrada, ko nekad? Inače, češnjak je specifična kultura i zahtjeva izrazito i samo ručnu obradu. Nešto smo, dio smo mehanizirali, ali sve je ručno i mora proći kroz ruku. Gdje možemo naći vaš proizvod? Češnjak se može naći u prodavnicama Lidla u cijeloj Hrvatskoj. U kojem obliku? Trenutno je aktualan, vrlo aktualan mladi češnjak kojeg beremo u toj točnoj fazi. Nakon njega vrlo brzo dolazi vađenje češnjaka kojeg smo vidjeli u polju. On se suši, dolazi u obliku svježega koji prolazi kroz ruku, proces čišćenja i zatim pakiranja. I iza toga će nam uslijediti jedan naš novi proizvod kojeg razvijamo i koji bi se ove godine trebao naći na policama Lidla. To je crni češnjak. Krasno, i crni češnjak radite? Da. Ajmo vidjeti to. Ajde. Evo ga. Opa! Obožavam crni češnjak. Čekaj da vidimo kakav je. Ajme, kakva ljepota. Ajde ti ovdje završi posao, a ja ću napraviti nešto za ručak. Može. Može, hvala. Krasna češnjak, sad ćemo napraviti nešto posebno. Umjestit ćemo domaću tjesteninu i napravit ćemo jedan umak od pancete, skute i dvije vrste češnjaka. Stavit ćemo i malo svježih rajčica za svježinu i kiselinu. Gotovo, stari. Izvolite. Ajde, probam. Mi ćemo ručati, a ovi ostali kako god. Je fino. Odlično.